U današnjim vijestima pogledajte. Održana druga sjednica Županijske skupštine Zagrebačke županije. Knjižnica Ante Kovačića pokreće besplatne radionice talijanskog jezika. Vijećnici Županijske skupštine Zagrebačke županije sastali su se na drugoj sjednici. Doneseno je godišnje izvješće o izvršenju proračuna županije prema kojem su prihodi veći od rashoda za više od 16 milijuna kuna. Jednoglasno je i odlučeno da će se pokrenuti inicijativa za izmjenu mreže hitne medicine. Vijećnici su ukazali na problem manjka T1 timova hitne pomoći na području županije. Također, usporedbom broja timova po gradovima vidljivo je i da su neravnomjerno raspoređeni u odnosu na broj stanovnika. Vijećnici su stoga predložili da se njihov broj na razini županije poveća s 30 na 50 timova. Takvom odlukom njihov broj u Zaprešiću povećao bi se s dosadašnjih 5 na 7. Osim ovog prijedloga, donesen je i zaključak o dodjeli javnih priznanja Zagrebačke županije za tekuću godinu. Tako će se najzaslužnijima za ugled, doprinos i promociju županije, među kojima je i Kurt Kupljenova, dodijeliti javna priznanja na svečanoj sjednici povodom Dana županije koja će se održati 17. srpnja. Gradska knjižnica Ante Kovačića pokrenula je za sve zainteresirane program upoznavanja osnova talijanskog jezika i kulture. Program će se provoditi jednom tjedno tijekom cijelog ljeta, a namijenjen je trima dobnim skupinama, djeci, mladima do 18 godina te umirovljenicima. Radionice za stariju dobnu skupinu jedan su od programa u sklopu projekta 65+, kojima se želi obogatiti njihovo vrijeme. Sad smo uključili program talijanskog jezika za umirovljenike svaki petak ujutro od 10 do 11 sati. Cilj je naučiti osnove talijanskog jezika, talijansku kulturu kroz nekakve recepte, pozdrave, uputiti ih kako, znači, nešto kupiti u Italiji, kako naručiti u restoranu, nekakve jednostavnije tekstiće, znači, kako bi oni stekli nekakva osnovna znanja jezika. Radionice za djecu i mlade održavaju se i tijekom godine, a sada je program spojen s aktualnim članstvom u Europskoj uniji. Time se želi podići svijest i znanje mladih i o drugim nacijama Unije. Program je namijenjen i njima, počet će 15. srpnja. To su djeca, znači, mogu biti predškolci, bitno je da pišu i da znaju osnovne čitanja i osnovnoškolci od 1. do 4. razreda. Te program za mlade, to je program talijanskog jezika, isto upoznavanje s osnovama jezika od 5. razreda osnovne škole do kraja srednje škole. Znači, svi članovi knjižnice mogu doći. Sve radionice u potpunosti su besplatne, te iz knjižnice pozivaju sve željne znanja da se odazovu pozivu te nauče nešto novo i zasigurno korisno. 6. srpnja na terenima golf centra Novi Dvor je golf klub Ban Jelačić organizira tradicionalni golf turnir Turist Open. Zagrebačka županija pokreće program izobrazbe iz područja poduzetništva i kontinentalnog turizma za 15 polaznika s područja Zagrebačke županije. Cilj programa je stjecanje novih znanja za što kvalitetnije obavljanje turističke djelatnosti, razvoj novih oblika turističke ponude te jačanje turističke konkurentnosti regije. Iz Zagrebačke županije pozivaju sve zainteresirane da se prijave najkasnije do 15. srpnja 2013. Za ovu svrhu Zagrebačka županija osigurala je 180 tisuća kuna. 20. srpnja u 16 sati i 30 minuta ispred vršilnice u Novim Dvorima započinju 18. Zaprešićke žetvene svečanosti u organizaciji Zavičajnog ekološkog društva Zaprešić. Udruga za promicanje kršćanskih vrijednosti organizira tjedan dana festivala koji započinje 26. kolovoza za humanitarnom izložbom u Vršilnici s početkom od 20 sati te se nastavlja prigodnim dnevnim programima na trgu Ivana Pavla II. Sve do 1. rujna. Nogometni klub Zaprešić poziva sve dječake i djevojčice od 6 do 12 godina na upis u školu nogometa pod stručnim vodstvom Zdravka Zbukvića. Upisi u školu otvoreni su kroz cijelu godinu.